Hrvatska reprezentacija do 19 godina otvorila je pripremni turnir u Poreču protiv vršnjaka iz Meksika. Izbornik Hrvatske mlade reprezentacije Siniša Orešanin odlučio se za idućih 11 na terenu. Rajić je bio na golu, u posljednjoj liniji Migalić i Hodak na bokovima, te Zebić i Puljić kao stoperi. U sredini Subotić, Baždarić i Farkaš, u vrhu napada bio je Živković, a na krilima Bilajac i Durdov. Odmah ćemo krenuti sa onim najljepšim dijelom utakmica, to je 12. minuta, akcija po desnoj strani gdje je Migalić došao iz drugoga plana i zavukao loptu pod gredu za vodstvo Hrvatske od 1-0. Iako su Meksikanci bili ti koji su diktirali tempo igre u ovoj utakmici, naši su prijetili u prvome dijelu, pa Živković gađa u bližu vratnicu 25. A u 28. imali smo možda i najbolju priliku za podebljanje prednosti. Baždarićeva dobra duga lopta odlazi nadesno do Durdova, koji valja pola meksičke obrane, a na kraju od Živkovića njegov ubačaj završava pokraj gola. Otišlo se na predah s prednošću Hrvatske od 1-0, u 48. minuti dobar prolazak naših po lijevoj strani, Bilajac je ubacio, Živković glavom gađao pored gola. Meksikanci su došli do svojih 5 minuta, u 77. minuti izjednačili su nakon udarca iz kuta, Uribe je ostao sam i s par metara svladao nemoćnog Rajića. Umalo su Meksikanci preokrenuli u 84. minuti, Morales je gađao točno u našeg vratara. A mogla je Hrvatska na kraju do pobjede. U 86. Butić je snažno potegnuo, lopta se od vratara odbila na gredu, na kraju je ostalo 1-1. Hrvatskoj sada slijede okršaj s Irskom i Grčkom do kraja turnira.